Bartulice, vidjeli smo probleme s imovinskom karticom, trebaju li tu dužnosnici biti oprezni? Mislite da su neke stvari u stvari ne samo stvar neopreza, nego da se neke stvari žele gurnuti po tepih? Ja ovdje ne vidim pitanje neopreznosti. Pitanje neopreznosti je kad primjerice imaš u jednom zemljišno-knjižnom ulošku 5 katastarskih čestica pa upišeš 4, a ne upišeš 5. E, to je neopreznost. Neopreznost je kada imaš kredit prije izražen u kunama, a kao valutu staviš euro ili obrnuto. Neopreznost je kad pomakneš decimalni zarez za jedno mjesto. Kada ti imaš prijavljena primanja od 3600 eura, a rasplode samo na kredite koji ti ostavljaju 130 eura mjesečno za život, onda je to legitimno postaviti pitanje na koje bi se onda trebalo i odgovoriti. A ne napadati novinare zbog toga što to pitanje postavljaju. Većina saborskih zastupnika se barem jednom našla u situaciji da je nešto vezano uz njihove prihode, i znam zašto to ja govorim, bilo pod okom javnosti. Ali onda izlaziš pred vas, pred javnost, pred medije i odgovoriš na svako pitanje koliko god tebi teško ili neugodno bilo. Ako si javni dužnosnik, obnašaš javnu dužnost, kandidiraš se za drugu javnu dužnost, onda moraš dati odgovore na ovakva pitanja. Vrlo jednostavno. Kako živiš sa 130 eura? To je vrlo jednostavno pitanje na koje se može dati jednostavan odgovor. Ako uspiješ živjeti sa 130 eura mjesečno, onda bih doista volio čuti odgovor, možda ja nešto naučim od toga. Porezna ne funkcionira po principu da vide natpise u medijima po službenoj dužnosti pa reagiraju, nego funkcionira po prijavi. Jeste li razmišljali o tome da prijavite, gospodine Bartulici? Što se tiče postupaka, prvo će ovdje postupati povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa. Ako oni u svojem postupku nađu da postoje elementi nekog drugog dijela, onda su dužni po službenoj dužnosti prijaviti. Zašto je bitno da to napravi povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa? Zato što oni imaju pristup daleko većem broju podataka nego vi ili ja. I kod njih ne može Bartulica reći neću odgovarati. Oni će dobiti podatke iz službenih izvora i onda ako vide tu diskrepanciju koja se vidi iz aviona, dužni su po službenoj dužnosti postupati ili prema državnom odvjetništvu ili prema poreznoj upravi. Ali